postanka njezinog srednjovjekovnog kraljevstva do dolaska Austro-Ugarske, samo su dvije institucije imale kontinuitet u Bosni, to su bile Katolička crkva i Dubrovačka republika. I to je ona veza koja će sigurno ostati. Ovo što vidite je zaista jedan dio iz naše zbirke, dio koji je skupljen kroz ovih zadnjih nekoliko godina. Evo, iznimno mi je zadovoljstvo da mogu reći da smo uspješno okončali naš projekt, dakle tradicijska odjeća hrvatskih manjinskih zajednica i većinskih naroda jugoistočne Europe, koji se od 23. rujna do 30. rujna zapravo provodi u Etnografskom muzeju. Okončali smo, kad kažem, onaj dio koji se tiče izložbe i koji se tiče onog drugog dijela stručno-znanstvenog skupa. Izložba je zaista prekrasna, radi se o izložbi oca Zvonka Matića, etnologa, doktora znanosti, koji prikazuje i nošnje Bosne i Hercegovine, ali pokazuje i nošnje drugih Hrvata izvan domovine. Isto tako na skupu koji je slijedio iza toga imali smo vrsne predavače iz Etnografskog muzeja u Zagrebu, gospođu Katarinu Bušić, iz posudionice i radionice narodnih nošnji gospodina Josipa Forjana, našu kolegicu Branku Hajdić, kolegicu Maricu Vlahinić iz Linđa, i moju malenkost i naravno oca Zvonka, koji je govorio zapravo o ulozi samostana u čuvanju hrvatskog identiteta na području Bosne i Hercegovine. Skup je donio čitav niz zaključaka, to je bio jedan zaista respektabilan skup na kojem zapravo su svaki dao neki svoj obol i jedno zajedničko rješenje je zapravo se negdje nazire. Nadam se da će još biti ovakvih skupa, ovo je jedan tek u nizu, i da će se etnolozi zapravo više baviti pitanjem hrvatske tradicijske nošnje kod Hrvata izvan matične domovine. Poslanje Hrvatske matice iseljenika njegovanje hrvatskog kulturnog identiteta Hrvata izvan domovine, tome uvelike pridonose i mnogi poput našega fratra iz Buškog jezera. Stoga Hrvatska matica iseljenika zahvaljuje dubrovačkim muzejima, pogotovo ravnateljici gospođi Julijani Antić-Brautović, svim suradnicima na projektu i svim sudionicima projekta, a na osobiti način želim zahvaliti poštovanom i dragom suradniku, voditelju projekta Ivici Kipri. Ja bih zapravo za početak pohvalila opće organizacijski odbor, poglavito kolegu Kipreja, dakle evo ekipu Etnografskog muzeja, dakle Žitnica Rupe u Dubrovniku i Hrvatsku maticu iseljenika uopće na ovoj inicijativi. I evo koliko je poznato, to je, rekla bih, prvi zapravo skup, zaista ovdje su svi etnolozi danas izlagali, gdje se progovorilo općenito o zbirkama, dakle, narodnih nošnji, odnosno odjevnog ruha hrvatskih, pripadnika hrvatskih nacionalnih zajednica izvan matične domovine danas, s jedne strane, a s druge strane, evo, otvorilo se i pitanje vrijednih zbirki drugih naroda, dakle poglavito iz našega susjedstva, iz područja bivše države, koje, evo, i naše muzejske ustanove ili, evo, kao što smo čuli, primjerice folklorni ansambl Linđo i drugi folklorni ansambli diljem Hrvatske imaju u svojem fundusu. Tu je puno originala, puno je vrijednih primjeraka. Što se tiče nošnji Hrvata izvan Hrvatske, tu se opet, dobro je da se zna gdje se nešto čuva u muzejima, gdje se nešto čuva u privatnim zbirkama i tako dalje. Ukazalo se recimo na problematiku izostanka, rekla bih, možda malo slobodno rečeno, ali potpunog izostanka zapravo jedne povijesne perspektive, sagledavanja opće čega sve imamo, jednog sustavnog prikupljanja tijekom 20. stoljeća, ne samo u muzejima, nego kažem evo i na drugim područjima, ali poglavito u muzejima. Ta se problematika, rekla bih, ustvrdila bih, zapravo otvorila evo tek od 90. godina na ovamo, kad su se zapravo brojni pripadnici Hrvatske nacionalne zajednice, koji su nekada, svi smo živjeli na području bivše Jugoslavije, evo početka 90-ih našli u susjednim novonastalim dakako državama i postali zapravo manjinske zajednice s jedne strane. Onda smo ipak malo počeli više razmišljati kako su nam zastupljene te zajednice i tako dalje.
S druge strane, evo, otvorilo se sad poglavito ovim zadnjim izlaganjima kolegice Marice iz folklornog ansambla Linđo, pitanje je što s tim vrijednim nošnjama, dakle, pripadnika drugih naroda europskih, koje evo, igrom slučaja i povijesnih činjenica, jel da tijekom 20. stoljeća zapravo naši ansambli čuvaju u svojim fundusima, i mislim da je ovdje primjer upravo folklornog ansambla Linđo, koji ovim jednim projektom unazad 2,5-3 godine zapravo sredio taj fundus, prezentirao ga u dobrim dijelom javnosti. Evo, danas je to, kao što smo vidjeli, online dostupno i tako dalje, dobar primjer za kojim bi se mogli povesti, rekla bih, i brojni drugi folklorni ansambli, i veći, ali i manji diljem Hrvatske. Pa prije svega mislim da je jako bitna ta suradnja između baštinskih ustanova, dakle muzeja, i posudionice i radionice narodnih nošnji iz koje ja dolazim, koja se nalazi negdje, na jednoj strani se povezuje s muzejima, na drugoj strani sa kulturno-umjetničkim amaterizmom, i tih amaterskih kulturno-umjetničkih društava, naravno i profesionalnog ansambla Lado, na zajedničkoj zapravo inicijativi i poslu oko očuvanja te kulturne baštine. Uz muzeje koji su naravno prije svega osnovani radi toga da pohranjuju i čuvaju te zbirke nošnji i pojedinačne predmete, svjedoci smo zapravo činjenice da su u proteklom vremenu to bili i pojedinci, oni koji su bili marljivi sakupljači toga, a isto tako i amaterska kulturno-umjetnička društva. Mislim da su oni jednako značajni i da jako mnogo doprinose očuvanju te baštine. Naravno, gledanje na amaterizam se jako promijenilo i profil uopće tih društava se promijenio, i ovo što je napravio folklorni ansambl Linđo je toliko značajan i veliki iskorak naprijed, ta digitalizacija građe, pohranjivanje te građe i svega toga, da me to naprosto fascinira. Mi puno surađujemo sa amaterizmom, nadam se da i svojim radom doprinosimo tome, i mislim da je to hvale vrijedno, dakle, te inicijative pojedinaca. Drugo je pitanje ono o kojem smo razgovarali, da osim zapravo, dakle, uloga muzeja, lokalnih muzeja u različitim dijelovima Hrvatske je prije svega da predstave zapravo tu zavičajnu baštinu i ono što je na području njihovog djelovanja, ali obzirom da brojni od tih muzeja imaju i zbirke koje prelaze okvire, dakle, lokalnih zajednica, dakle, ne samo da imaju velike zbirke artefakata iz drugih dijelova Hrvatske, ali i izvan Hrvatske, mislim da su došla vremena da se i to predstavi javnosti. To je jako važno za kulturni turizam, za turizam općenito, a važno je i za edukaciju naših građana i koji itekako pokazuju interes za time. Dubrovnik kao zapravo svjetski grad koji je svjetski poznat, zaista bi morao imati priliku da predstavi sve te artefakte. Na stručno-znanstvenom skupu tradicijska odjeća manjinskih hrvatskih zajednica i većinskih naroda jugoistočne Europe govorili smo o fundusu dubrovačkih muzeja, o povijesti sakupljanja koju pratimo od kraja 19. stoljeća sa zbirkom učiteljice Jelke Miš, a zatim 50. godina dolazi nam jedna velika zbirka izložbe Narodna umjetnost Jugoslavije, koja na najbolji način u Dubrovniku prezentira tradicijsku kulturu susjednih država. Na ovom stručno-znanstvenom skupu otvorili smo niz pitanja o važnosti prezentacije građe koje posjedujemo u našem muzeju za proučavanje cjelokupnog tradicijskog odijevanja jugoistočne Europe. Nadamo se da će ovakvih skupova biti još i da ćemo moći sa kolegama razmjenjivati iskustva i mišljenja.
Evo, jako mi je drago da sam danas kao voditeljica fundusa folklornog ansambla Linđo sudjelovala na ovome stručno-znanstvenom skupu uz svoje kolege, etnologe, muzealce koji se svak na svoj način brinu o svojim zbirkama, fundusima i da izmijenimo neka mišljenja i da vidimo zapravo što se trenutačno radi sa tradicijskom odjećom. Pogotovo mi je drago što smo imali priliku predstaviti dio fundusa folklornog ansambla Linđo iz drugih zemalja, s područja jugoistočne Europe koji se više ne može vidjeti na pozornici i da nam to posluži da dobijemo neke savjete od kolega koji su ovdje sudjelovali što dalje raditi s tim fundusom. Jedan dio toga fundusa smo predstavili u digitalnom obliku, dio nošnji smo poslikali u 3D tehnici i one se mogu vidjeti na našem virtualnom muzeju. To je bio jedan projekt o kojem je govorio kolega Ivica Kipre i evo, nadam se da ćemo svi skupa nastaviti i dalje surađivati u tom smjeru.